I posljednji pozdrav za ovaj tjedan, koji ćemo zaključiti rješenjem i komentarom testa L3. Najbolje da odmah krenemo. Radi se u ovom testu o petljama. Pa idemo vidjeti dakle što će se ispisati na ekranu izvođenjem pojedinih programskih odsječaka. U prvom zadatku imamo while petlju, i je inicijaliziran na nulu, imamo konstantni broj n jednako 6, dakle i kreće od nule i dok je manji od 6, nešto se tu radi. Dakle, ova petlja će se izvesti točno 6 puta. Imamo tu nekakvu integer varijablu x koja je 12, prema tome u ovoj petlji 6 puta će se uvećati ovaj x. Odnosno, 6 puta po 1 se uvećava, prema tome za 6 sve skupa će se uvećati ova originalna vrijednost. 12 plus 6 je 18. Pripazite, dakle, ovdje imate vitičaste zagrade otvorene i zatvorena. U nekim zadacima to je izostavljeno. Negdje je stavljena i znak točka zarez, tako da nijedna od ovih naredbi ne spada pod petlju i tako dalje. Treba, znači, pažljivo čitati zadatak. Idemo na drugo pitanje. Vrlo slično, ali for petlja. Int x je 10, nekakva konstanta n jednako 8, i sad imamo unutar petlje int i je 1 i manji od n plus plus i. Primijetite ovu točku zarez na kraju. Dakle, ova petlja će se izvršiti od 1 i manji od n, dakle 8, sve skupa 7 puta jer krećemo od 1. Tih 7 puta samo će se ovaj i uvećavati, međutim ovaj plus plus x će se izvršiti samo jedan put nakon što ova petlja ovdje završi sa 7 puta izvođenjem. Kad je ovo završilo, ovaj plus plus x će se izvesti neovisno o tome koliko se ovo puta izvelo. X je bio 10, prema tome plus plus x daće vrijednost 11. Dakle, u nekim drugim zadacima ovo je različito, imate ili bez točke zareza ili sa zagradama i sl. Treći zadatak, imamo petlju do while. Za razliku od while, znamo da će se kod do while uvijek ovo izvršiti barem jednom. Dakle, ovaj dio nakon do. Prema tome imamo početno da x 10 i kreće od 0, a n je 3. Inkrement i ja radimo ovdje na ovom mjestu kao postfix inkrement. Dakle, bit će 0 do strogo manje od 3, prema tome ova petlja ima nekakva 3 povrata, ajmo ih tako nazvat. Prema tome onaj prvi svakako i još će se 3 puta minimalno vraćati ovdje. Tek kad i postane točno jednak 3, a to će biti u četvrtom pokušaju, će se ići na ovaj ispis. Prema tome, kod do while u istoj konfiguraciji uvijek imate jedno više izvođenje petlje. Dakle, i je 0 do manje od 3, dakle to bi bilo 3 puta, plus ovaj 1, 4 uvećanja, dakle 10 plus 4 bi bilo 14. Četvrto pitanje, u ovom zadatku imamo dva brojača i dvije vrijednosti sentinela, dakle m je 5, n je 4, ugnježđene dvije for petlje. Prva ide od 0 do m, dakle točno m puta, odnosno 5 puta, a druga od 0 do n, strogo manje, prema tome n, odnosno 4 puta. Prema tome, imamo da, rezultat da će se ova tu naredba u unutarnjoj petlji izvršiti m puta n, odnosno 20 puta u ovom slučaju. Prema tome 20 uvećanja x za 1 plus početna vrijednost daće 28. Isto tako pripazite na ove nekakve pripadnosti u ovim zadacima, točke zarez, vitičaste zagrade i sl. I zadnji peti zadatak, sad imamo opet ugnježđene, ali while petlje.
slični uvjeti kao i kod for. I je inicijaliziran na 1. Isto tako i jot u svakom prolazu ove unutarnje petlje kreće od jedinice. Ova je jednako strogo manja, jedna i druga. Pa onda imamo da će se vanjska petlja izvršiti, dakle, od 1 do m i 8, sve skupa, dakle, 7 puta. A ova unutarnja također, dakle, ići će od 1, jer svaki put se resetira sve svaki prolaz po vanjskoj petlji, od 1 do manje od 8, dakle 7 puta točno. I za svaki prolaz po vanjskoj petlji, x plus plus, dakle uvećanje za 1, to znači da imamo praktički istu stvar kao i u prethodnoj ugnježdjenoj for petlji, odnosno dvije for petlje, 7 puta 7, 49 uvećanja, sve skupa, i pribrajanje, dakle ovoj početnoj vrijednosti, 49 plus 8 bi bilo 57. Tu imate još varijante, dakle morate pripaziti da li vam se ovaj brojač resetira ili ne svaki put, jer u nekim slučajevima može se dogoditi ako ne osvježite ovaj brojač svaki put, odnosno postavite ga na inicijalnu vrijednost, da vam se ova petlja unutarnja izvršava samo jedan put. I to ovih 7 puta, u ovom primjeru. A nakon toga ostaje samo izvođenje ove vanjske petlje, još određeni broj puta. Dakle, na te nekakve sitnice pazite. To bi bilo sve što se tiče testa, provjera da li je sve u redu. Dakle, jest, nije toliko strašno, samo trebate biti jako pažljivo čitati zadatke i prebrojiti koliko će se puta u kojoj petlji neka stvar odraditi. To bi bilo to za ovaj tjedan, hvala na gledanju.